Pete, ići ćemo i sa čistom borkom. Jednog udarni damper od Joži Marka i Kukane Vedrana Škokića. Pošnar. Bili crni, izaberi. Prvi krug, dosta smo dobri borbi vidjeli, dosta napoza dali, može li još jedan napoz za ovu borbu? Zaslužuju oba Beka Budača sigurno. Crni. I Čađo i Bijeli. Kupite tombolu, kupite tombolu za 2,5 eura, neko će sjesti u onaj smart, neko skutere, provozati i ostale su vrijedne nagrade. Ostanite na svojim mjestima, ostanite na svojim mjestima. Nemojte ići za bikovima, molim vas, tako je. Neka one odluče ko je bolji, ko je jači. Sudac! Je li gotovo sudac? To je rekao, crni ili bili? Ja koliko se sjećam crni, a imam i dokaz. Pozdravimo vlasnicu Kristinu. Kristina, podigni ruku, Kristina! Da vidimo, Kristina, podigni ruku. Pozdravimo je, jedan veliki aplauz za mi. Također Marija Vidoševića i pobjednika Njelog Bika, Čađu. Čađo bolji bio i pobjedio. Gdje si Čađo? Čuti, ba puši. Bićeš kad ostariš. Pozdravimo to, pozdravimo to publiko, pozdravimo to hrabru djevojku, pozdravimo djevojčicu. Tako je, pozdrav, neka sretno, čuvaj se, pazi se. Lijepo je to vidjeti, lijepo je to zabilježiti. Nema, nema, reklamira ga. Radost, radost, tako je. Tako je.